U Bosni i Hercegovini postoje mjesta gdje se granica između stvarnosti i legende gubi u magli. Duboko u šumama Ozrena, mještani šaptom spominju selo bez Boga. Ime koje skriva zaboravljeno naselje i njegove nestale stanovnike. O selu nema zapisa, samo priče koje se prenose tiho, s oprezom. Kažu, sunce tamo nikad ne sja, a vjetar nosi jezive priče. Guste krošnje stvaraju vječni sumrak, a magla skriva napuštene kuće. Mještani izbjegavaju čak i spominjati to mjesto. Tko ode, vraća se promijenjen. Ili se ne vrati. Selo bez Boga je granica koju ne treba prijeći. Živi spomenik misteriji i ožiljak na licu planine. Naša priča počinje upravo ovdje, na pragu zaboravljenog svijeta. Pokušat ćemo razdvojiti mit od istine, iako se ovdje te dvije stvari prepliću. Što se dogodilo u selu koje je odbacilo Boga? Tko su bili njegovi stanovnici i kamo su nestali? Odgovori su skriveni duboko u šumi, pod velom ozrenske magle. Godina je 1096, rat je tek završio, a tim geologa istražuje Ozren. Nakon dana probijanja kroz šumu nailaze na naselje koje ne postoji na kartama. 10-ak kamenih kuća obraslih bršljanom stoji u sablasnoj tišini. Unutra prizori naglo prekinutog života, zdjele na stolovima, alati na zidovima, sve ostavljeno kao da su ljudi samo nestali. Nema tragova borbe, samo praznina. U središnjoj kući geolog Dragan M. pronalazi stari dnevnik iz 1900. Zapisi otkrivaju izoliranu sektu, čista svjetlost, predvođenu Isakom Vranješevićem. Dnevnik opisuje rituale, kolektivni trans, simbole urezane posvuda i sve čudnije zapise. Posljednji unos iz jeseni 1985, vrijeme je, svjetlost nas zove, više nema povratka. Nakon toga stranice su prazne. Geolozi shvaćaju da nisu pronašli samo napušteno selo, već pozornicu velike nerazjašnjene tragedije. Misterij ih progoni godinama. Selo bez Boga postaje jeziva zagonetka. Što se dogodilo s čistom svjetlošću? Selo nije bilo obično. Kuće su formirale savršen krug oko središnjeg kamena nalik žrtveniku. Sve je bilo podređeno tom središtu, vrata i prozori gledali su prema njemu. Nije bilo crkve, groblja, ni tragova tradicionalne vjere. Zidovi su bili prekriveni simbolima, najčešće okom uspirali s 9 zraka, znakom čiste svjetlosti. Nije bilo dječjih igračaka ni osobnih predmeta, sve je bilo uniformno, podređeno kolektivu. Kružni raspored omogućavao je vođi potpunu kontrolu, bez privatnosti. Šuma je bila i zid i zatvor, fizički i mentalno odvajajući zajednicu od svijeta. Napuštenost je pojačala jezivi dojam, vrijeme je stalo u jednom trenutku. Svaki predmet pričao je priču o naglom prekidu, što je moglo natjerati cijelu zajednicu da nestane bez traga. Odgovor se krije u učenju vođe i ritualima u srcu ove izolacije. Isak Vranješević, bivši profesor, karizmatičan i zastrašujuć. Tvrdio je da mu se ukazala čista svjetlost, entitet stariji od svih bogova. Propovijedao je da je materijalni svijet iluzija, a spasenje leži u odbacivanju tijela i veza s vanjskim svijetom. Njegovi sljedbenici, 30-ak intelektualaca i umjetnika, tražili su smisao izvan društva. U Ozrenu su stvorili zajednicu čiste svjetlosti, odrekli se imena, imovine i obitelji. Živjeli su strogo regulirano, pod apsolutnom kontrolom vođe. Ritualima pročišćenja, postom, meditacijom u tami, samoozljeđivanjem, pokušavali su osloboditi dušu. Svaka sumnja bila je strogo kažnjavana. S vremenom, Vranješevićeva učenja postaju sve ekstremnija. Najavljivao je veliko spajanje, transcendenciju u višu dimenziju. Zajednica je s fanatičnom predanošću čekala taj dan ne sluteći kamo ih vodi. Rituali su bili srž života u selu, mehanizam kontrole i brisanja individualnosti. Najvažniji je bio ritual praznine. Danima u mraku i tišini, bez hrane, sljedbenici su meditirali o ništavilu. Cilj je bio isprazniti i čuti glas čiste svjetlosti. Drugi ključni obred bio je ples spirale, noćni trans oko središnjeg kamena, uz hipnotičko pjevanje. Ritualno puštanje krvi bilo je najjezivije. Simbol oka u spirali urezivali su na kožu, krv se slijevala niz kamen.
Vjerovali su da tako žrtvuju materijalno duhovnom. Kako se bližila jesen 1965, rituali su postajali sve intenzivniji. Posljednja večera, napitak od nepoznatih trava, navodno za otvaranje vrata percepcije. Posljednji zapisi dnevnika su fragmentarni, puni vizija i osjećaja lebdenja. Cijela zajednica koračala je prema onome što su vjerovali da je spasenje. U stvarnosti, bio je to put u potpuni nestanak. Nestanak 30 ljudi nije prošao nezapaženo. Obitelji su prijavljivale nestanke, ali istrage su bile površne, sljedbenici su bili punoljetni, a selo nepoznato. Prva ozbiljna istraga pokrenuta je tek sredinom 80-ih, ali bez svjedoka i dokaza, slučaj je pao u zaborav. Nakon otkrića sela Diložen 96, policija je pronašla simbole i predmete, ali ne i tijela. Analiza kamena potvrdila je tragove krvi, ali nije objasnila nestanak. Kao da je 30 ljudi jednostavno isparilo. Dnevnik je bio ključni dokaz, ali otvarao je više pitanja nego odgovora. Slučaj je ponovno zatvoren, a selo postalo još mračnija legenda. Godinama je priča o selu bez Boga bila samo legenda. U jesen 2023, trojica planinara iz Banja Luke odlučuju pronaći selo. Posljednja poruka, blizu smo, snimamo sve. Nakon toga, tišina. Pokrenuta je velika potraga, ali pronađen je samo napušteni kamp, sve netaknuto osim nestale kamere. Mjesec dana kasnije, drvo sječa pronalazi oštećenu kameru s memorijskom karticom. Snimke prikazuju putovanje, ali posljednji video je zastrašujući, noć, panično disanje, čudno pjevanje, simbol oka u spirali, vrisak i mrak. Video procuri u javnost, izaziva paniku. Je li to dokaz da se u selu još nešto događa? Glasine se šire. Neki vjeruju da su planinari probudili nešto što je trebalo ostati uspavano. Drugi misle da su naišli na potomke sekte ili preživjele članove. Policija ne komentira, istraga traje. Nestanak planinara udahnuo je novi život u staru legendu. Selo bez Boga više nije samo priča, postalo je suvremeni misterij. Misterij sela bez Boga otvara brojne teorije. Prva, masovno samoubojstvo. Vranješević je uvjerio sljedbenike da izvrše suicid, tijela su skrivena. Druga, masovno ubojstvo, vođa je eliminirao sljedbenike i nestao s njihovom imovinom. Treća, sekta nikad nije nestala, već se povukla dublje u planinu, živeći u tajnosti. Nestanak planinara i video snimka daju težinu ovoj teoriji. Možda je sve samo urbana legenda, ali previše je poklapanja i stvarnih tragova. Simboli, dnevnik, video, sve to unosi nemir. Svaka teorija ima rupe, a istina je skrivena u magli Ozrena. Misterij ostaje neriješen. Selo bez Boga nadilazi običnu istragu, postalo je simbol straha od nepoznatog i opasnosti slijepe vjere. Ozren je savršena pozornica za ovu mračnu dramu, a selo spomenik ljudskoj tragediji. Strah od izolacije, karizmatičnog vođe i tame živi i danas. Nestanak planinara pokazuje da legenda nije relikt prošlosti. Ona raste, postaje upozorenje onima koji traže odgovore u sjenama Ozrena. Što se dogodilo te jesenje noći 1985? Je li priča završena? Neke misterije trebaju ostati neriješene, podsjećajući nas na sile koje ne razumijemo. Selo bez Boga ostaje vječni ožiljak na duši planine, mjesto gdje prestaje logika i počinje legenda.